Nakon triumfalnog prošloljetnog uspjeha, festival Ljetna klasika, opere Riječkog Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, vraća se u Pulski amfiteatar i to sa čak tri izvedbe. 25. srpnja Verdijevom Aidom, 27. srpnja Beethovenovom 9. simfonijom te 1. kolovoza Bizeovom Carmen. Zahtjevan je to projekt u koji će tijekom 10 dana biti uključeno preko 100 ljudi iz Riječke nacionalne kazališne kuće. Dovodimo prema nekim projekcijama, očekivanjima preko 6000 gledateljica i gledatelja očekujemo na tim trima programima u Puli. Znači, riječ je o umjetničkom izazovu, ali i o jednom enormnom produkcijskom poduhvatu. Spektakularna Verdijeva Aida s Kristinom Kolar u naslovnoj ulozi zbog velikog prošlogodišnjih uspjeha i zanimanja vraća se u arenu gdje će ponovo dočarati doživljaj drevnog Egipta u fascinantnom ambijentu antičke rimske arhitekture. Taj lik uvijek u meni iznova raste i razvija se svaki put. Nalazim u toj ulozi neke nove osjećaje, neku novu emociju i jako, jako me veseli ponovno raditi u ovoj produkciji. Produkcija Carmen nastaje posebno za prostor Pulske arene. Vjerujem da će publici biti vrlo interesantna inscenacija i cijela situacija da smo promijenili perspektivu gledanja i da smo iskoristili ono što je inače mjesto gdje publika sjedi za scenu. Ivana Srbljar i Kristina Kolar te više od 150 glazbenika izvešće najbolje od najboljeg, veličanstvenu Beethovenovu 9. simfoniju. Very huge. To je veliki izazov, ne baš tipično djelo za ovakav festival, ali Beethoven je Beethoven. Ovo je poruka slobode, a svi znamo da trebamo tu poruku sada u svijetu. To je poruka ljepote, snage i slobode. Ulaznice za drugi festival Ljetna klasika u Pulskoj areni u prodaji su u sustavu Eventima i na blagajni Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, gdje se vrše i predbilježbe za organizirani prijevoz autobusom.